U ovom svijetu oko nas prepunom izazova, čini mi se sve nužnim postavljati pitanja o raznim problemima. Koliko istine uopće ima? Zašto lakše kupujemo kreditnim karticama nego gotovinom? Odgovore sam potražio u Bostonu gdje živi svestrani znanstvenik Dražen Prelec, čiji se rad našao čak i na naslovnici čuvenog časopisa Nature. Ja sam Ivan Đuričić, putujem svijetom i upoznajem vrsne hrvatske znanstvenike u potrazi za onim trenutkom kad konačno kažemo aha.